Cijela kripto zajednica je složna, svi se slažu, svi tvrde onako, to je to da Bitcoin ide na 12-13 tisuća dolara. Po razno raznim raspravama, razno raznim telegram grupama, gdje god, po reditu, svugdje znači sve stručnjaci vam tvrde ovo je lažna pumpa i Bitcoin će pas dolje na 12, 13, 15 tisuća dolara. Svakom od tih ljudi kad postavite pitanje, ok, dobro, veliki stručnjače, pa zašto ne šortaš? Pa zaradi novca ako znaš da će pasti. U kriptu se zarađuje kad cijene rastu i kad cijene padaju. Ako ti znaš da će cijena pasti, onda uloži sve što imaš. Šortaj stavi tamo da će cijena pasti kad si ti toliko stručan i jednostavno obogati se na padu. I to nitko neće napraviti. Zato je teško prognozirati zaista, svi se vole praviti pametni, svi vole davati svoje prognoze, međutim, teško je išta znati u ovoj jednoj velikoj zavrzlami globalnoj i zato je ovo jedno moje mišljenje, čisto moje mišljenje, moj stav i ne samo to, nego ja se tako i ponašam sad u ovoj situaciji i želim vam reći što ja radim, što sam radio i što ću raditi kad je u pitanju Bitcoin, kad je u pitanju Cardano, kad je u pitanju Phantom, to su tri na kojima sam ja ovih dana zaradio najviše, zato jer imam najveće količine od ta tri projekta i jednostavno oni su mi donijeli najviše. Što sam napravio, kako sam se postavio, da li mislim da će padat, da li mislim da će rasti, više o tome u ovom videu, a vi ako vas zanima, slobodno se pretplatite na ovaj kanal, bit će ovo zanimljiva godina za sve nas u kriptovalutama, u kriptotemama ja ću ovdje na kanalu trudit se da to konstantno dižamo na jednu veću razinu, da prenosimo što više kvalitetnih vijesti ovdje za vas, tako da ako još niste pretplatite se na ovaj kanal, ako ste pretplatnik od prije uključite zvon i YouTube će vam uvijek na vaš mobitel poslati jednu malu info kad izađe novi video u kripto svijetu imati informacije odmah neka znači zaraditi lijepe novce tako da slobodno odradite taj dio a ja ću vam sada reći ova tri projekta na kojima sam zaradio najviše naravno tu je i Meta Hero išao nešto sitno par postotaka gore, išao je Audius par postotaka gore, Polygon Matic također, tu isto imam nešto, međutim to je sve zanemarivo koliko je sve ove dane napravio, na primjer, Phantom koji je napravio jednu lijepu eksploziju za mene svaka čast Fantomu, svaka čast meni koji sam uložio na samom dnu. Cardano je tu odradio svoje, Bitcoin odrađuje nevjerojatne stvari. Evo čisto ćemo prvo baciti Bacit ćemo oko samo da vidite, da vidite, situaciju, pa ćemo, lako, pa ćemo lako dalje. Evo Bitcoin u ovom trenutku 20.700, sinoć je probio tu čarobnu brojku 20 i evo održava je fino. Da li će pasti dolje? Mnogi postavljaju pitanja, mnogi šalju poruke. Ista stvar je sa Fantomom, kako je Fantom ispričao lijepu priču, koliko dugo je on ovdje bio na, na 0.19% koliko je dugo bila ova prilika za mnoge da kupe koliko smo puta samo spomenuli povratak Andreasa sakronja koliko puta smo samo spomenuli potencijal ove priče koliko puta smo samo rekli a, koliko je fantom dobar projekt i da je pao ni kriv ni dužan da ga je pomelo tržište kad je kronje otišao mnogi su vezali Kronja uz projekt pa su mnogi izašli iz projekta rušili mu cijenu međutim projekt je zaista dobar koliko su mnogi ovdje imali prilike dane i dane po 19 centi da uđu. Evo ga sad na 0,33. Kako lijep skok, nevjerojatno. Tu je naravno i Cardano koji je odradio dobar posao sa 0,23. Je otišao gore, sad je na 0.35, ja mjesecima govorim da ću kupovati Phantom sve do 0.60, čisto da znate, moj buy zone za Cardano je 0.60 gornja granica i kupovat ću sve do 0.60. Tako da, čisto da znate, kad je Cardano u pitanju, ima još dosta prilika za kupovinu. E sad, ono zbog čega ste na ovom videu, kako ću se ja sad postaviti, što ću ja napraviti u ovoj situaciji kad je tržište otišlo gore, kad se sve ovako zazelenilo, jednostavno svi živi projekti. Evo u ovom trenutku, 974 milijarde dolara market cap, ovdje gore u ljevom uglu možete vidjeti na kojem market capu, koliko je trenutno unutra. I sada, što sada? Što sada? Da li je to jedna jedan trep, jedna zamka, da li će cijene ići dolje, da li je sad trenutak za prodaju, pa onda kad cijene padnu da se još dokupi, ili je sad trenutak za brzo ulazak unutra jer će cijene ići gore i nitko ne želi propustiti. Uh, tu eksploziju. Ovako, ja prvo da vam kažem neću prodat ništa i ovih dana nisam prodao jedan jedini coin, jedan jedini token, jednu jedinu kriptovalutu, crvena tipka, tipka sell kod mene nije radila, baš naprotiv kupovao sam, kupovat ću i kupujem. E sada, zašto ne želim prodat? Zašto ne želim prodati dio fantoma kojeg sam kupovao prije 10 dana, 15 dana, 20 dana, zašto ne želim prodati kardana, zašto ne želim prodati bitcoina i tako dalje. Pa ovako, nakon nekoliko godina u kriptu ne želim sebi taj stres. Ako vjerujem u neki projekt, u ovom slučaju je to bitcoin, u ovom slučaju je to kardano, u ovom slučaju je to fantom, ako vjerujem dugoročno, ako vjerujem long term, ako vjerujem da će Bitcoin ići na 40.000, 50.000, 100.000 jednom u, u budućnosti, ako vjerujem da Cardano može ne samo vratiti se na svoj all time high rezultat, nego da može ići i na 4-5 dolara. Ako vjerujem da Phantom može od ove sadašnje cijene ići puta 4, puta 5 u budućnosti, pa zašto onda uopće prodavati sada i ok, skočilo je nešto, idem sad prodat, pa molim Boga da padne, pa da ja opet kupim neku veću količinu. Uopće ne želim trošiti svoje vrijeme, svoje razmišljanje, svoje živce, svoju energiju na to da 24 sata dnevno na daljinski palim TV slikovito i pratim stanje je li palo nije palo buy order sell order i tako dalje jer onda bi jedno takvo ponašanje meni dalo do znanja da ja osobno ne vjerujem u ono što govorim da ja osobno igram neku čudnu igru i da to nije to ako mislim da će Bitcoin vrijediti 100.000 dolara jednom a čvrsto mislim i vjerujem u to to je moje osobno mišljenje. Moje osobno mišljenje utemeljeno na dugogodišnjoj edukaciji o kriptovalutama, o bitcoinu, o svemu i ja vjerujem da to uopće nije pitanje a, kada će se dogoditi i da li će se dogoditi. Da je sve jasno. Dogodit će se i dogodit će se uskoro. I jednostavno, meni je sasvim sve jedno, meni je sasvim sve jedno da li kupujem Bitcoin po 15.000, tisuća, 17 000, 000 ili 35.000. tisuća kupiti Bitcoin na 33 tisuće jednog dana kad on bude vrijedio 100 tisuća, čak i tada ste na x3. Čak i tada ste na x3. I onda jednostavno kupujem kad god mogu i koliko god mogu. I moj fokus nije da li ću ja uspjeti šortat, da li ću ja longati, da li ću ja danas kupiti, sutra brzo prodati i čekati da cijena padne pa kupim neku veću količinu i tako dalje. To mene zanima. Mene zanima kako na u ovom drugom tržištu, koje nije kripto tržište, kako zaraditi što više novca svojim radom, svojim znanjem, svojim zalaganjem, svojim idejama, da bi taj novac sa ovog tržišta gdje ga zaradim, stavljao u kriptovalute, dokupljivao Bitcoin po svim cijenama, dokupljivao Cardano po svim cijenama, dokupljivao Fantom po svim cijenama, dokupljivao Polygon, Matic i ostale koji su možda i onih 10% rizičniji i tako dalje. Znači, moj fokus je sada ne pratiti stanje hoće li Bitcoin probiti 25.000, tisuća, pa da ja brzo prodam, pa da ga čekam na 19, jer tržište se mora korigirati. Korigirat će se, ali ja ne želim se zamarat kada. Što ako sad eksplodira na 30 000, pa onda se bude korekcija sa 30 na 26. A ja sad prodao jer sam ga čekao na 14.000 jer su svi rekli. Imajte na umu da su prošle godine, uh, više nije prošle nego pretprošle, smo već u 23. Je. Imajte na umu uh, 12. mjesec 2021. godine cijela kripto zajednica je govorila do Božića Bitcoin ide na 100.000 dolara. Nije se dogodilo 100.000 dolara. Ne da nije išao na 100.000, nego je pao sa 50-60.000 tu gdje je. Svi su bili u krivu. Sada svi tvrde, Bitcoin ide na 12-13 tisuća, zato jer je gospodarska situacija takva, jer je recesija, jer je kriza, jer su ratovi. Jučer sam rekao jedno video, rat je u Ukrajini. Ima još 10 ratova po cijelom svijetu. Mi pričamo samo o Ukrajini jer nam je najbliže. Znači svijet funkcionira tako kako funkcionira i ako nekoga šune ona luda ideja, ajmo svi trpati na Bitcoin, svi će trpati na Bitcoin. Vidjeli ste na GameStopu što se dogodilo kad krene euforija bez uporišta. Dogecoin vam je najbolji pokazatelj ako ste pratili prvu pumpu od Dogecoina, što znači kad cijeli svijet krene trpati u jedan projekt. Tako da, kupujem, ne prodajem. Moje osobno mišljenje, moj osobni stav. Kupovat ću još koliko god mogu, kad god mogu. Ali, ako se dogodi situacija kao što se dogodilo kad je uletio projekt Vatrani, kad je uletio uh, nekada uh, Baby Dodge, kad je uletio Rich Kwok, kad je uletio neki projekti za koje vidiš, vidiš što će se dogoditi, jednostavno e onda ću uložiti nešto sa strane, uzeti x2, x3, 50%, 80% na brzinu up cap dan dva, prodat izaći i opet kupiti Bitcoin, opet kupiti Cardano, opet kupiti još Fantoma i tako dalje. Ali da ću sad čekat, hoće nešto skočiti danas, da brzo prodam pa da ga sutra čekam da ga kupim jeftinije, ne treba mi taj stres u životu. Kad ste u kriptu duže, miran san nema cijenu. Nema buđanja u petu jutro, e, brzo gledanja e, stanja, jel prošao trade, nije prošo trade, e, 24 sata gledat stanje, e, čekati gore, dolje, e, povlačete za rukav, ti ne doživljavaš nikoga, ne postoji niko u tvom svijetu jer postoji samo ta cijena, ma koga boli briga za cijenu? Ako smo dugoročno, ako vjerujemo u ono što govorimo, da vjerujemo, a to je taj Bitcoin na 100 tisuća, to je taj Cardano na 5-6 dolara, to je taj Phantom na 4-5-6 dolara, to su sve te kriptovalute gdje ih očekujete. Ako vi zaista u to vjerujete, onda vas ne zanimaju dnevni potezi, vas zanima samo kako oko sebe u okruženju gdje živite zaraditi što više novca sa razno raznim drugim aktivnostima koje nisu kripto da bi taj novac prebacivali u kripto. Ako vas nisam zapilao sa ovim videom, nagradite ga s jednim jedinim lajkom, pretplatite se na kanal ako još niste, uključite zvonce, odaberite još neki video koji ćete ovdje pogledati na kanalu i mi se vidimo uskoro već u idućem.